Tie istami strelci odejímať ten nový period za sebe, ko je Jakobitan, računajúči dám vlády mysec o den načine novej iniciatíve, novej početke u vašem sektoru kučanstva i obi tedy, isto tako lunárna eklipsa u znaku váge u vašem jedána istého sektoru je vyššie onako u smyslu družstva, jel projekata i klienata ta občiny to svíta oko tebe. Tako da pogledajmo ovdje sve ovo malo detaljnije, ali prije nego se ubacimo sve ovo, oj samo napomenit, na ovom kanalu radim astrologiju i tarot, već je ove dvije stvari kombiniram zajedno. Ako je to ono što te interesira, komu se proplati novi kanal, potpuno je besplatno i na taj način neće propustiti niti jedan sljedeći bitan tranzit koji bude dolazio. I idemo se ubaciti u to ovdje 10.3. mladi mjesec počinje sa svojim efektima, računajući da je to u tom četvrtom sektoru. Ovdje vidimo novi početak u vezi tvojeg kućanstva, ovo može biti bilo koji start, ali očito se nešto mijenja, očito je da ćeš ovdje činiti recimo nekakve inicijative u svom domu, mislim da će mnogi početi malo drugačije organizirati svoje kućanstvo, ovo može biti da nešto preuređujete u kući, možda pokušaješ nešto prilagoditi povodom svog posla ili nečeg drugog, ali skoro kada želiš da stvari budu na svom mjestu, organizirane, možda želiš napraviti svoju kancelariju ili jednostavno pokušaješ promijeniti estetiku svoga doma. Računajući da je mladi mjesec u znaku ribe, za mnoge strelce ovo može predstavljati izolaciju ili ti makni se malo na stranu, što znači neki ovo čine u kući, skoro kao da tražiš svoj kutak odsad, svoj mir, svoju privatnost u kojoj će se moći baviti način, ili ovo može biti doslovno da ideš čaj iz kuće na neko doba, recimo na neko putovanje, u neko gostovanje, jel, na neki malo duži period da se pomalo čak i reformiraš, da se nekako poraviš iz nekog razloga. I te kako su ove dadine ovdje prisutne, jel, od tiš dade, od svog doma, od svog kućanstva. Jupiter je ovdje u šestom sektoru, pozadini cijelog tranzita, šesti sektor je vezan za nekakve rutine ili aktivnosti ili produktivnost, što znači ili se ovdje neki žele početi baviti nečin iz komforta svog doma, ili jednostavno čine nekakve bitne reforme u kući koje zahtijevaju dosta fizičkog rada, jel, dosta truda i to iz dana u dan, što znači ovo nije nužno se odrađeno odmah u jednom danu. Vidimo dosta posla u kući, tako da šta je ovo, svakome naravno može biti malo drugačije, ali trud je ovdje zasigurno prisutan. Mladi mjesec ovdje također i načinje nove ideje povodom recimo lokacije gdje živiš, da li je to da želiš ići u gostovanje ili ideš u gostovanje, može isto tako i biti da razmišljaš o selitbi, o lokaciji na kojoj se želiš nalaziti u sljedećih nekoliko godina, neka vrsta novoga doma je ovdje na pameti. Vidimo i sedmi sektor koji ovdje malo ima utjecaja u pozadini na sve ovo i sedmi sektor je vezan za jedan na jedan odnose, što znači ovdje se radi o partnerima, pogotovo onim ljubavnim. I četvrti sektor ovdje malo predstavlja blokadu, to može biti situacija gdje recimo ste udaljeni jedno od drugo, jel? Možda moraš putovat prema nekome, jel? Neko mora stalno putovat prema tebi, na neki način želiš biti sa osobom bliže, ali četvrti sektor je ovdje prioritet. To može biti kao u smislu da ja želim biti s tobom malo češće, želim da se viđamo, ovo ono kako ćemo ove stvari odraditi iz tog razloga što ja moram češće biti u kući, jel? Da li imaš dicu ili je ovdje nekakav drugačiji razlog koji te limitira, želi se ovdje pronaći nekakva zlatna sredina sa partnerima, zlatna sredina i rješenje ili ti prilagodbe. Također mnogi partneri ovdje razmišljaju da li se useliti zajedno ili ići se priseliti negdje drugdje, ali znaj da u drugoj polovini ove godine će biti eklipsa baš u ovome sektoru koja će govoriti o tome da se ovdje napokon dešava taj rezultat, što znači koje god da su ovdje prilagodbe, nove inicijative, novi planovi, novi dogovori, nove ideje općenito, onaj pravi rezultat ovdje dolazi do svoje destinacije kroz sljedećih nekoliko mjeseci. Ali se ovo već lagano načinje počevši od 10.3.
I onda 25.3. je ode lunarna eklipsa punoga mjeseca u tvom 11. sektoru. Lunarna eklipsa ovih pokušaje probit se na drugu stranu kroz taj neki zid ispred sebe. Isto tako donit bitnu jasnoću, završit stara poglavlja, otvorit nova poglavlja, makniti života ono što je nefunkcionalno. I vidim ovdje dosta stvari, tako da opet ću sve istaknit. Mislim da mnogi ovdje imaju napokon jasnoću povodom recimo svoga društva. Ako postoji neki prijatelj ili prijateljica ili kolega, koleginja, neko ko ti jednostavno ne paše u životu, misli da će to biti taj moment kad ćeš zaključiti u svojoj glavi da je došlo vrijeme da se makneš. Isto tako ima i novih konekcija zapravo sa novim ljudima, sa novim društvom, novim timovima, nove suradnje i čak novi klijenti. Mislim da mnogi ovdje imaju šansu da se istaknu u nekom poslu ili kreativnosti, produktivnosti. Ako nekako doprinosiš nekakav kvalitet u ovome svijetu u smislu nekog posla, mislim da ćeš imat veću publiku, jel? Ili ćeš imat napokon saznanje kako da proširi svoju publiku i svoje klijente. Također i društvene mreže, sve ono što je online, web stranice itd. Ovdje ti dolaze na pamet kao u smislu ajmo se ubaciti u to, ajmo to proširiti. Također ovo može biti otvaranje novih računa, recimo na YouTube ili na TikToku, jel? Bavit se nečim novim. Ako imaš neke suradnje u poslu, ovdje ćeš imati u glavi jasnoću ko doprinosi u tvoj tim, ko nije. Ko bi mogao recimo nastaviti s tobom u te nove planove, u te nove projekte i kome tu nije mjesto. Ovdje vidimo i tvoje životne snove, tvoje najveće ciljeve. Lunarna eklipsa ovdje želi početi ići prema tome. Ovdje mnogi počinju sve više osjećati u sebi potrebu za tim da se kreću prema toj destinaciji. Pogotovo ako je ovo bilo blokirano, limitirano, stagnirano ili se previše jednostavno čekalo. Lunarna eklipsa kaže ok, stop je ovome čekanju, ajmo sad u to. Tako da što se tiče tvojih projekta, što se tiče društvenih mreža, što se tiče publike, popularnosti i opet tvojih najviših životnih ciljeva. Vidim da će ovdje biti dosta vas koji putuju, kao da se stalno nalaziš na novoj lokaciji među novim ljudima. Također 11. sektor ističe ovdje za mnoge upoznavanje neke osobe preko interneta. Možda već znaš ovu osobu pa ideš prema njoj ili ona prema tebi da se konektate bliže. Ili može ovo biti potpuno nova osoba koja ti izlijeće u život, ali internet i općenito društvo i društvene mreže i društveni događaji će ovdje činiti masivan utjecaj na ovaj period. Strelac ovdje za sebe želi pronaći pripadanje, kao da želi pripadat nekakvom društvu ili publici, pronaći se negdje u nečemu. Naravno ovisi o tome ko ima kakve snove, ko ima kakve ambicije, kakve planove, kakve ideje, ali znaj da ono što je vezano i za druge ljude će ti sada početi uspijevat. Kad je vezano za druge ljude, da li je to poslovno, da li su to klijenti, publika, na što objavljuješ, na što prezentiraš, itd. Ove stvari imaju masivnu podršku da uspijevaš u tome, da se istakneš, da budeš u centru pažnje. Može biti vezano za kolege, ili općenito prijatelje, prijateljice i tako te neke ljude oko tebe. I onda, kažem, završaju se poglavlja i otvaraju se nova. Da li je to izbacivanje nekih ljudi iz svog života ili ubacivanje novih ljudi sa kojima želiš imati konekcije. Masivna organizacija je isto tako dio ovoga, što znači možda ti organiziraš nešto ili želiš biti dio nekih organizacija, ovo može biti doslovno učlanica u teretanu ili učlanica u nekakav drugi klub ili imat jednostavno svoje ljude. Jel? I sad, kakvi su to ljudi? Da li je to nešto povodom tvoje poslovne ideje ili nešto u tvom privatnom životu, ali kako god 11. sektor ode želi proširiti tvoj život, želi se isticati na veće daljine, otvaraš se doslovno prema svijetu i prema ljudima. I na kakav način ćeš upotrijebiti ove energije, ti znaš najbolje. Tako da strelcima i ovo su vrhunske energije, predobar period da se začnu nove stvari, da se završe stare stvari i stare situacije. Ali ako želiš poučiti više informacija od ovih tranzita, slobodno pogledaj svoj znak, poznak ili mjesec, znak i poznak su ode najbitniji. Strelci moji, uživajte mi i vidimo se ubrzo.